Pa ono što mi moramo napraviti, to je popraviti sustav ovdje u Hrvatskoj kako se takve situacije više ne bi događale. Vidimo da su one vrlo opasne kako za pojedince koji se odluče na međudržavno posvojenje, ali isto tako su one loše i za sam ugled Hrvatske u međunarodnoj zajednici. Upravo danas raspravljamo o izmjenama i dopunama Zakona o međunarodnom privatnom pravu, temeljem kojeg su se i odvijala međudržavna posvojenja, a koji po mom mišljenju, ali i mišljenju dijela članova odbora, jučer smo imali taj zakon na odboru kao zainteresirano radno tijelo, ne rješava te probleme. Znači, mi ovdje u Hrvatskoj moramo uvažiti sve međunarodne konvencije kojih smo potpisnik, poglavito konvenciju o pravima djece, protokole koji proizlaze iz te konvencije, sve ono što preporučuju odbori Ujedinjenih naroda kako bi zaštitili prava djece, ali isto tako i našim ljudima koji se odluče na međudržavna posvojenja pomoći u tome da to reguliraju na način kako se ovakve nemile situacije više ne bi događale.